Znači, vi se ne slažete s Grbinom da ste sklapali trule kompromise oko ustavnih sudaca? Mislite, u prošlosti? U prošlosti, ne. Sigurno. To. Sigurno je to bilo tako. Pretpostavljam, nisam sudjelovao u tome, ali pretpostavljam da je to tako. Znači, to je političkom trgovinom? Ne, to su bili razgovori između političkih stranaka zastupljenih u Hrvatskom saboru za odluke za koje treba dvotrećinska većina, a na svu sreću ni jedna stranka u Hrvatskom saboru nema dvotrećinsku većinu. Govorim sad, u prošlosti je to i bilo. I u prošlosti govorim, uvijek je to tako bilo. Je? Uvijek je trebala dvotrećinska većina i uvijek se trebalo razgovarati. Ne znam zašto cijelo vrijeme pokušavate stvoriti tezu da razgovor među političkim strankama koje su zastupljene u Hrvatskom saboru predstavlja političku trgovinu. Ja nisam protiv, ali SDP ističe da se radimo o trulim kompromisima. Pa ja ne znam stvarno što je rekao predsjednik Grbin, ali vi ako kažete da je to rekao, onda je to valjda rekao.